Sljedeća tačka dnevnog reda, odluka o odobravanju isplati jednokratne novčane pomoći licima u stanju socijalne potrebe za 2024. godinu. Ja otvaram raspravu, ima li ovlašteni predlagač potrebe za uvodnim izlaganjem? Nema. Ima li izvjestilac komisije za budžet i financije? Nema. Dajem riječ vijećnicima. Ko se javlja za riječ? Konstatujem da nema prijavljenih učesnika u raspravi, zatvaram raspravu, stavljam na izjašnjavanje odluku o odobravanju isplate jednokratne novčane pomoći licima u stanju socijalne potrebe za 2024. godinu. Molim da se izjasnite. Konstatujem da odluka o odobravanju isplate jednokratne novčane pomoći licima u stanju socijalne potrebe za 2024. godinu donesena jednoglasno sa 22 glasa.